Dobro jutro vam iz nimalo sunčanog Zagreba, prilično oblačnog i ako mene pitate, pa onako prohladnog, nije baš toplo. Nekoliko servisnih informacija za sam početak. Prije svega, jedan dio ulice Bukovac nema vode zato što je još sinoć negdje prije ponoći pukao cjevovod na jednom dijelu ulice Bukovac. Radovi bi trebali početi u ovim trenucima, međutim tek kad se otkopa sve, kad se nađe kvar, onda će znati više reći iz vodoopskrbe i odvodnje o čemu je riječ i koliko će dugo sam popravak trajati. Ako govorimo o prometu, nekakvih većih problema nema. Mi smo evo u zapadnom dijelu grada, na jednom dijelu Zagrebačke avenije, tu na raskrižju za skretanje za Rudeš, odnosno za Vrbane. Kad smo kod radova koji bi utjecali na promet, onda svakako treba reći da počinje prva faza radova u ulici doktora Lujena Letilića, to je na području Blata. Naime, zbog uređivanja kolnika, danas od 8 sati bit će zatvoren dio na Letilićeve ulice, od ulice Zlatareva Zlata do ulice Đuke Begovića. Ova prva faza radova trajat će do subote i ta prva faza radova utječe na jedan dio autobusnih linija Zeta koje zbog toga voze djelomično izmijenjenom trasom. To se odnosi na linije 159, 160 i 163. Osim toga, iz grada Zagreba stigla nam je informacija da danas počinje isplata pomoći umirovljenicima koju daje grad Zagreb za svibanj. Oni koji ju možda ne prime na kućnu adresu, a inače ju primaju putem Hrvatske pošte, mogu ju podići u poštanskim uredima u sljedećih 10 dana. Sve ostale i dodatne informacije predlažem da potražite u nadležnom gradskom uredu koji se nalazi na adresi Nova cesta 1. Za kraj jedna najava vezana uz današnji dan, ponedjeljak je. Biolozi procjenjuju da postoji negdje 250.000 biljnih vrsta i Agronomski fakultet u Zagrebu danas zbog toga obilježava treći međunarodni dan očaranosti biljnim vrstama. Moram pogledati da me neki biciklist kojih je dosta u ovom dijelu Zagreba ne pogazi jer prelazimo preko njihove trake. Tako da smo i mi malo zelenila našli evo i u ovom gradskom prometu. Danas će sve u svemu biti zanimljivo na Agronomskom fakultetu u Zagrebu. Oni će vas provesti svojim voćnjacima, održati zanimljiva predavanja, pokazati vam puno zanimljivosti onoliko koliko stignu i koliko su pripremili. U svakom slučaju program traje od podneva do 18 sati pa im se pridružite. Mi za naše sljedeće javljanje odlazimo do jedne osnovne škole u zapadnom dijelu Zagreba. O čemu je riječ? Pa doznate kroz sljedećih sat i pol. Zato što smo došli provjeriti kako je prošao vikend. Vidjeli ste jednim dijelom kako je to izgledalo u subotu, a sada ćemo otkriti vrlo brzo koliko novaca je prikupljeno, ali u ostalom i kako je u subotu bilo. Ema i Madlena su jutros sa mnom. Tu cure smo izvukli sa sata matematike, pišu test, tako da ih moramo brzo ispitati i onda pustiti da se vrate na pisanje testa. Cure, je li u subotu bilo veselo i zanimljivo? Je, jako je bilo veselo. Svi smo se družili i sve smo... Prodavali smo, zajedno smo se družili i tako. Bilo je lijepo. Što si ti najbolje prodala, odnosno što je najbolje išlo? Pa majice za curicu od 7 do 8 godina i hlačice neke. Jesi zadovoljna prodajom? Da. Dobro. Izvukli smo vas s matematike, je li to najteži predmet u školi za tebe recimo? Pa nije, dosta je lagan, samo treba ponavljati. Dobro. Najdraži predmet u školi? Glazbeni. Cure, hvala vam puno. Hvala što ste bile aktivne u subotu i lijepo sudjelovali u ovoj akciji. Sad brzo natrag na sat. Ovo je isprika profesorici matematike što smo cure izvukli za ovo javljanje. Osim toga, predstavit ću i gospodina Božidara Nevžalu, ravnatelja škole. Vidjeli smo da je ova lijepa akcija održana ove subote i nedjelje. Koliko ste novca prikupili? Prikupili smo negdje 12.500 kuna. Mislim, dovoljno za potrebe koje u stvari smo i planirali, znači nabava tamburica, istina polovnih, a ostatak novca ako ostane, dodijelit ćemo, dogovorili smo se ciljano u osnovnu školu u Gunji, jedan dio za potrebe koje već oni imaju. To je iznimno lijepo. Jedan dio stvari koje nisu prodane nalazi se evo u ovom prostoru ovdje pored velikoga hola. Jedan dio tih stvari će također otići u Gunju. Uspjeli ste prodati veći dio onoga što je u subotu tu bilo. Koliko ljudi vam se odazvalo? Bilo je jako puno ljudi, osobito na veče. Kad smo upriličili koncert, došli su mejaši dobrotvorno, dragovoljno i otpjevali jedno, odsvirali 5 pjesama i došli jako puno ljudi, roditelja, djece, dijelili su autograme. Znači bilo je veselo? Bilo je jako veselo. Jedna od važnih karika u cijeloj ovoj priči je i gospođa, sad ću ja ovako zaokrenuti malo i za djevojaka i za ove dame, Petra Malović, predstavnica vijeća roditelja. Odakle je uopće krenula ideja za ovakvim akcijama u školi?
Ideja je krenula prošle godine kad smo imali akciju skupljanja 60.000 kuna za izgradnju školske kuhinje u Africi. To je ideja koja je zapravo poznata u zapadnim zemljama, dvorišna rasprodaja, stvari koje vam više nisu potrebne. Znači, roditelji ove škole su donirali stvari koje više njima ne trebaju i te stvari smo prodavali po nekakvim promotivnim cijenama 5, 10, 15 kuna. Inače, bilo bi sve puno teže, nije da je nemoguće, ali bilo bi puno teže bez roditelja volontera, bez učenika koji su sudjelovali, bez naravno nastavnika i profesora koji rade u školi. Da, to moram naglasiti, bez roditelja volontera, bez učitelja, profesora volontera, to ne bi bilo moguće. Znači, postoje priče da su ljudi odgodili svoj godišnji odmor, da su mogli ostati ovdje subotu i nedjelju od jutra do mraka raditi, ali atmosfera je bila predivna, bili smo zajedno, družili se i evo, nije nam žao. Bilo je divno, vjerujem. Još samo kratko, kada je sljedeća akcija, neka imate li već nešto u planu? Sljedeća akcija, ova ista akcija će biti sljedeće godine, nadamo se da će nam to prerasti u jednu tradiciju, a sljedeća nam je školska utakmica između profesora i djece koja će se održati za nekakvih mjesec dana pred sam kraj škole. Odlično. Želim vam puno sreće sa svim akcijama koje ćete organizirati, a ja se nadam da će ova priča osnovne škole Ante Kovačića iz Zagreba biti poticaj drugim školama u Hrvatskoj da naprave nešto slično.